Založbe Chiara i Primusa objavljena je u Sloveniji moja knjiga Smrt, transhumanizmu, sloboda narodu u 2 dijela. Prvi dio Smrt transhumanizmu bavi se ideologijom transhumanizma koje ja očigledno nisam veliki ljubitelj. Drugi dio Sloboda narodu, on zapravo krije niz trendova koji se zbivaju paralelno sa transhumanističkom transformacijom svijeta. Znači, početak 21. stoljeća donio je niz znanstvenih istraživanja koja se tiču neuroplastike mozga, odnosno činjenice da svijest oblikuje mozak, a ne obrnuto. Epigenetike, odnosno činjenice da naša uvjerenja u nematerijalnom umu diktiraju kako će se naše tijelo ponašati. Placebo je naravno tu, da ne pričamo istraživanja DNK koja pokazuje da ono luči i svjetlost i zvuk, da je voda tekući memorijski kristal i tako kroz zbir svih tih odvojenih za sad istraživanja polako ulazimo u svijet u kome će biti jasno da je čovjek vibracijsko-frekvencijsko biće od kojeg se većina toga što mu se događa u životu zbiva u njegovoj svijesti koja je nematerijalna. To je naravno potpuno drugačija paradigma od dosadašnje materialističke, koja u stvari je temelj transhumanizma i otuda i taj strah od smrti i to obećanje besmrtnosti kroz lutanje u cloud, jer ako sa materijom nastaješ i sa materijom nestaješ, naravno da moraš nešto po tom pitanju učiniti. No, prava priroda čovjeka u kojoj je on nekakva bestjelesna svijest koja komunicira sa svijetom na puno drugih načina, kroz vibraciju, frekvenciju koja u stvari proizlaze upravo iz toga kako on vidi stvari, potpuno mijenja tu priču i čini čak zapravo transhumanističku ideologiju smiješnom i ograničenom, no da bi ona takva zaista postala, bojim se da ćemo morati pričekati još neko vrijeme dok sva ova nova znanstvena otkrića ne uhvate malo čvršćeg korijena. Važno je još spomenuti da pod taj dio sloboda narodu, uvjetno tako nazvan, spadaju i otkrića fraktalne geometrije koja su opet eksplodirala u 21. stoljeću, a koja pokazuju da svemir ima organizacijski princip, da ima nacrt, ali taj nacrt nije onakav kakav se mi zamišljamo dok radimo kuću ili stroj koji je predvidljiv, zatvoren u sebe i prepun procedura. On je u stvari, ovo se može opisati kao formulom isto, a različito. Kao što su grane stabla sve iste, a sve su različite, tako i fraktalna geometrija koja je utkana i u os svemira otkrivenu nedavno, odnosno drvo života možemo reći, i u naša tijela i u sve biljke i uopćenito u sve pojave na svijetu, zapravo pokazuje da postoji nešto zajedničko, univerzalno isto, što nas spaja, što moraš uočiti, znači moraš razvijati sposobnost motrenja i pamćenja upravo suprotno od onog što transhumanizam radi u sažimanju svoje nekakve naše percepcije na sve više fragmentiranih dijelova i u stvari i ti sam sudjeluješ u gradnji tog istog različitog sustava svijeta koji je na neki način uvijek pomalo nedovršena. Ta nedovršenost, to naravno je prepušteno nama samima, dok transhumanizam želi napraviti jedan svijet zadanih algoritama koji će zauvijek biti isti i kao takav, kako oni misle, siguran od smrti. A ostalo, kao što sam već rekao u prethodnom videu, nažalost ćete morati sami se probiti kroz tu materiju brojki, podataka, godina i svega onog što zapravo nam je možda pomalo i promaklo u svakodnevnoj životnoj užurbanosti.